Dobro večer, dragi gledatelji. Pravo na život u zajednici je jedno od temeljnih ljudskih prava. Segregacija je razdvajanje ili izolacija rase, klase ili etničke grupe prisilnim ili dobrovoljnim boravkom u ograničenom prostoru, barijerama u socijalnoj komunikaciji, razdvojenim obrazovnim objektima ili bilo kojom drugom diskriminacijom. Život u zajednici ne podrazumijeva samo fizičku prisutnost. Njega karakteriziraju odnosi i aktivnosti, stečena iskustva i emocije. Zbog smještaja u stacionarne ustanove i nedostupnosti redovnih službi, obrazovanja i zapošljavanja, mnoge osobe s intelektualnim teškoćama isključene su iz našeg društva. O njihovoj segregaciji, ali i segregaciji beskućnika i nacionalnih manjina, govori naša večerašnja emisija. Naša Ana Jelinić vodi nas u dvorac u Loboru, koji je postao dom za psihički bolesne odrasle osobe. Kako žive u izolaciji, vidjet ćemo u priči Život je negdje drugdje. Što će biti od te stare, zanimljive i poetične kuće? Hambar, sanatorij, oblasna zgrada, ludnica, ubožnica, hotel ili drugo moderno i korisno čudovište. Tako je 1907. zapisao Antun Gustav Matoš razmišljajući o sudbini dvorca. Loborgrad je postao dom za psihički bolesne odrasle osobe, postao je sudbina za 360 ljudi koji ovdje žive život kakav su im namijenili drugi. Dvorac je institucija za psihički bolesne, korisno čudovište u koje smještamo one za koje nema mjesta među nama, one za koje nemamo vremena i o kojima brigu najradije prepuštamo drugima. Šumi, šumi, amore, jesu grane zelene. Šumi, šumi, amore, jesu grane zelene. Ja sam usvojeno dijete. Vani sam živjela 22 godine sa svojim roditeljima. Bilo mi jako lijepo sa njima. Školovali su me, odrasla sam. Stvarno bilo mi jako lijepo sa njima. Pokojna mama stvarno jako vodila puno računa o meni. Ines već 10. godinu živi u dvorcu, kako ovdje poetično nazivaju ustanovu. Život u dvorcu, život na hodnicima, između terapija medicinskih i radnih, dani, godine. Nažalost, 2000. je umrla mama i onda ja sam još godinu dana živjela sa njim. I on je podnio zahtjev za smještaj u dom. I tako sam ja završila dom. Nisi bila jako tužna? I jesam, kad sam vidjela gdje sam došla, bila sam stvarno jako tužna. Otac posvojitelj teško se nosio sa psihičkom bolesti posvojene kćeri. Brigu je prepustio drugima. Ubrzo je i on umro i Ines je ostala sama, iako poznaje i pravu majku, točnije ženu koja ju je rodila i napustila. A ovo je tvoja prava mama? A ovo su tvoja polubraća i polusestre, a? Da, to je to. Oni svi žive sa mamom? Sad su se i podavali i poženili. I nitko od njih te ne posjećuje? Niko od njih me ne posjećuje, ne. A jednom sam u stvari ja i nazvala pravu mamu na telefon i ona me pitam koga sam dobila. Ona kaže Anđelku. Rekao, ovdje Ines. Ona kaže zaboravi ovaj broj i moje ime i spusti slušalicu. Priča nam Ines da je završila osnovnu školu i da se osjeća sposobnom za samostalan život, iako joj je zakonski oduzeta radna sposobnost. Što sve znaš raditi, Ines? Pa o domaćinstvu znam sve. O domaćinstvu znam sve. Od društvenog rada znam
znam plesti, znam malo i gobojen. Evo sad sam i ručni rad ovdje naučila. U domu uglavnom čisti čajnu kuhinju i sobu koju dijeli s drugim korisnicama. Voli čistiti, kaže. Tako se osjeća korisno. Kako ti je živjeti ovdje? Ne baš ugodno, ali kako tako morala sam se prilagoditi tom životu. Morala sam se prilagoditi. Jako je dugo godina prošlo, ali morala sam se prilagoditi. I ovima bolesnicima i svima. Imaš neke planove? Što bi voljela ti u budućnosti? Pa planove... Pa imala sam planove, ali nažalost to se nije ostvarilo. A da se to može ostvariti, da se može ostvariti da izađem ovdje iz doma definitivno. Ja bih najprije našla gdje bi živjela, onda polako išla tražiti posao, pa se zaposlila. Zaposlila se i onda ne znam da bi možda polako počela razmišljati o budućnosti, možda o familiji i tako. Ovo su ljudi kojih se društvo srami, oni imaju stigmu, oni su diskreditirani, njih izbjegavaju zbog straha i nelagode. Oni su otuđeni. I nije problem u instituciji. Vole one koji se o njima brinu i ravnatelja doma Dubravka Žerjavića. Problem je u nama. Mi smo ih izolirali i smjestili u ustanove na kraju grada da ih ne vidimo. Većina naših korisnika smješteni u ovom dvorcu je funkcionalno dosta sposobna i mogli bi živjeti u organiziranom stanovanju uz podršku stručnih radnika. Kad bi ja odlučivala, to bi isto trebalo biti kao što tu rade socijalni radnici isto. Ja bi, na primjer, ako bi se negdje zaposlila, znači dobijem plaću, znači toliko mi je za to, toliko mi je za to, toliko mi je za to. Na primjer, za režije mi treba toliko, za hranu mi treba toliko, ako se hoće nešto kupiti, treba mi toliko, treba i nešto ostati, ne sve potrošiti. Naravno da mi moramo proći i kroz određeno testiranje, odnosno obuku i podršku u tim predkućama, kao što već i imamo 2 u našem krugu doma, i kad se tamo vide da su doista te sposobnosti na toj razini, da mogu dosta za sebe učiniti sami, onda izlaze u lokalnu zajednicu. Evo takozvane predkuće. Mala kuća, 4 stanara i put prema slobodi. Vidite, evo, evo tu imamo jedan borav, ovo je televizor novi, evo mogu ga upaliti ako hoćete, pogledajte ga. Pogledajte, novi televizor. To je televizor. To je to. Evo, ovo je moja soba. Evo, ovo je moj krevet. Ovo mi je od prijatelja krevet. Što to imaš na krevetu? Hoćeš nam pokazati? A evo, ima maloga medvjeda. Čije je to medvjed? Da ne, nikome. Moje. Ivek ima intelektualnih teškoća, ali je uspješno završio školu za vrtlara. U domu je zbog alkoholizma. Umrli su mu majka i otac, a brat se teško nosio s Ivekovim problemima. Zašto si završio ovdje u domu? Zašto više nisi mogao živjeti u svom selu? Zato što su me ljudi iskorišćavali
i što sam puno pio. Ovo je kuća koja se nalazi u krugu doma Loborgrad, koja je osmišljena iz razloga da po 4 korisnika naše ustanove pripremamo za organizirano stanovanje. Dakle, to je nastavak našega projekta. Drugi korak nakon odlaska iz ove kuće, stanari odlaze u lokalnu zajednicu i naravno onaj krajnji cilj nam je integracija u matičnoj sredini, odnosno vraćanje u sredinu od kuda su osobe došle u dom na smještaj. Iveku je ovdje lijepo. 2 godine je živio u dvorcu, a sada u kući kakvu je oduvijek sanjao. Ovdje ga prihvaćaju, prepoznaju njegove vještine, a one koje nema on imaju drugi. Tako Božica peče kolače, Slavica kuha, a Tomo i Ivek rade sve što treba. Evo, ovo je to moj mali pesek, Luna. To je Luna moja mala. Ona došla, ona sad kod mene, ja ju volim. Ja nju volim, ona vodi Maja moja. Ne idemo mi da ih doba, jojka doba. I tako je lijepo mala. To što je on naglašavao taj strah, on njega svakodnevno zapravo nama u razgovoru protežira i stalno nam daje do znanja, jer se on naprosto boji da ćemo mi njemu sutra reći, ali ti sad, Ivek, moraš ići. Mi to naravno njemu nećemo učiniti, mi ćemo i dalje sa njime raditi u tom smjeru da mu smanjimo taj njegov strah i da mu naprosto damo do znanja da je on doista spreman pružiti otpor onima koji su prema njemu bili loši prije nego što je zapravo došao ovdje. Ova kuća Ivekov je dom. Ona mu je nadomjestila obitelj i društvo koje ga ne prihvaća onakvim kakav jest. Ivek nema povjerenja u sebe ni u one s kojima bi trebao živjeti na slobodi. Se ti bojiš kad bi živio vani izvan doma? A ne znam kako bi bio. Čega se bojiš? Ne bi. Ne osudim se. I dok Ivek odavde ne želi nikamo otići, a mogao bi, i ne sanja o danu svoje slobode. Ti se nadaš da ćeš izaći odavde? Pa u nadi se živi, a nadam se. Ja se barem nadam. Ivek, Ines, institucija. 2 životne priče izdvojene među mnogim pričama koje ostaju zatvorene ovdje u dvorcu zato što je društvo tako htjelo. One najosjetljivije među nama sklonili smo daleko od svojih pogleda, od svoje savjesti i svijesti da se psihička bolest može dogoditi svima. Predrasude o njima kao o neizlječivim, nesposobnim i opasnim bolesnicima zarobile su ove ljude. Oduzele im poštovanje, ravnopravnost i otežale njihovo liječenje. A rane na duši koje imaju teško će zacijeliti, jer je život kojim bi mogli živjeti negdje drugdje. Ana Jelinić, Latinica. Doktorice Teodorović, evo vidjeli smo ovu potresnu priču kolegice Ane Jelinić. Ova rješenja koja se ovdje podastiru u dvorcu Lobor uglavnom su rješenja iz 19. stoljeća u uvjetima koje je nametala industrializacija i tržišno gospodarstvo. Sada smo u 21. stoljeću koje karakterizira individualizacija i ekspandirajuće pravo na osobnost. Dakle, ono što se u ovom trenutku od nas očekuje, a o tome smo govorili u nekim od naših dosadašnjih emisija, to je izlazak ljudi sa mentalnim poteškoćama u društvo i zajednicu. Ima tu nekakvih pokušaja, vi ste nešto uspjeli napraviti, vidjeli ste i ovdje, ima nekih malih pokušaja. Možete našim gledateljima objasniti što se zapravo u takvim programima očekuje? Pa evo, ja radeći u udruzi za promicanje inkluzije već 13 godina zajedno sa svojim suradnicima pokušavam potaknuti proces deinstitucionalizacije, jer moramo znati, ovo je jedan primjer, takvih primjera ima strašno puno. Hrvatska ima velik broj institucija i procjenjuje se, naravno nema točnih podataka, ali se procjenjuje da negdje između 4 i 5 tisuća osoba sa intelektualnim teškoćama živi u institucijama, a onda
dolaze i svi drugi, dakle ovi sa problemima mentalnog zdravlja koji su zapravo i u najtežem položaju. Znate, lijepo je tu prikazano, a i vi ste komentirali, to je naprosto nasljeđe prošlosti koje nije karakteristično samo za Hrvatsku, nego i za druge zemlje u Europi i svijetu, samo što se u drugim razvijenim zemljama već nekih, ne znam, 30-40 godina napušta ovaj model i razvijaju se službe podrške u zajednici gdje ljudi sa različitim oblicima invaliditeta mogu živjeti i participirati i gdje primaju podršku onoliko koliko im je ona potrebna da bi mogli uspješno funkcionirati. Mi smo razvijali dva osnovna programa. Jedno je bilo organizirano stanovanje, znači stanovanje za odrasle osobe i trenutačno smo mi, dakle, od 1997. do danas uspjeli u tim stambenim zajednicama smjestiti oko 200 ljudi, od kojih je velika većina došla iz institucija, u kojima su u prosjeku proveli oko 25 godina, neki od njih i 40. Oni žive u stanovima ko svi mi, stanovi se iznajmljuju, žive od jednog u stanu do najviše njih 5 u jednom stanu. Nastojimo da oni biraju s kim će živjeti i ko će im pružiti podršku. Da, još jedno pitanje. Desetljeća provedena u instituciji, rekli ste 25 do 40 godina su oni tamo bili, su sigurno ostavili duboke tragove na njima. Tu je bilo puno besmislenih zabrana, zlostavljanja, nepoštivanja privatnosti, samovolja osoblja, puno ograda, dakle puno su bili odvojeni od života drugih ljudi. Sad kad su došli izvan institucija u te svoje stanove, što se kod njih promijenilo? Jeste primijetili nekakve promjene? Pa znate šta, oni zapravo zapanjujuće brzo postaju drugi ljudi. Oni imaju silne potencijale koje naprosto u uvjetima institucije nisu mogli ni razviti ni pokazati. Oni velikim dijelom mogu brinuti sami o sebi. Mi u Zagrebu imamo 62 korisnika, od kojih 30 ima radne aktivnosti u otvorenoj privredi, dakle firmama kao što su DM, Baumax, Zvijezda i tako dalje. Za to dobivaju i nagradu. Uglavnom su samostalni u kretanju gradom, vrlo brzo se nauče orijentirati gradom. A podrška koju mi pružamo je vrlo individualizirana i naravno nekim ljudima treba 24 sata podrške, ali velikoj većini ljudi koji su došli iz institucije treba relativno malo podrške. Dakle, pokazalo se da je zapravo to njihovo zatvaranje u institucije bilo besmisleno i nekorisno za njih. Ono je apsolutno, ne samo da je bilo besmisleno, ja mislim da bi negdje neko morao i odgovarati za činjenicu da su oni bez ikakve krivnje, oni nisu ništa nikom učinili, zapravo izdvojeni iz društva i mnogi od njih nisu godinama izlazili iz kruga institucije. Dakle, oni su osiromašeni za socijalne kontakte, za iskustva. Oni su izgubili kontakt sa svojom obitelji, sa svojim susjedima, prijateljima. Oni izlaze iz institucije sa jednom najlon vrećicom, to je sva njihova imovina, i sa nikakvim, dakle kao da padnu s Marsa, nikakvim socijalnim iskustvima, niti kontaktima, i onda mi radimo na tome i velik dio naših ljudi je ponovo uspostavio kontakt sa svojom obitelji, sa braćom, sestrama, roditelji su često umrli u međuvremenu. Oni žive životima, imamo i nekoliko brakova sklopljenih u međuvremenu,
što je sve jedna borba jer većini njih je oduzeta poslovna sposobnost, što se kod nas isto vrlo olako i na brzake desi i time su apsolutno obespravljeni, tako da ako žele ući u brak, oni trebaju dobiti dozvolu od suda, moraju na sudu dokazivati da shvaćaju značenje braka, na primjer, kao da mi svi ostali shvaćamo značenje braka kad u njega ulazimo, jel? Doktorice Teodorović, još samo jedno pitanje. Pojavilo se u posljednje vrijeme dosta inozemnih donatora koji su zainteresirani da se ove institucije potpuno zatvore i da svi ovi ljudi završe u tim vašim stanovima pod vašom kontrolom. Međutim, u visoko centraliziranom i birokratiziranom sustavu Ministarstva zdravstva i socijalne skrbi koji kontrolira sve te ustanove, postoje snažni otpori. Kako to komentirate? Pa gledajte, mislim da za mene su ti otpori apsolutno nerazumljivi, ali s druge strane očito postoje otpori kod ljudi kad se želi nešto promijeniti, kad se nešto novo uvodi, kad treba možda uložiti neki dodatan napor da stvari budu drugačije nego što su sada. Jer ja moram reći da naša iskustva zapravo ne potvrđuju priču o društvenim predrasudama. Mi nemamo nikakvih problema. Naši ljudi žive u normalnim stambenim zgradama, sa susjedima imaju kontakt, piju kavu, pomognu im ovi ako treba susjedi ili naši ljudi susjedima. Moram reći i to da istraživanja koja su provedena i kod nas i u svijetu pokazuju da je život u zajednici osoba s invaliditetom uz podršku jeftiniji nego život u instituciji. Osim što daje bolju kvalitetu i osim što zapravo govorimo ovdje o ljudskim pravima, pravo na život u zajednici. Znači, nije priča u financijama. Priča u financijama se javlja u periodu tranzicije, kad vi iz jednog sustava prelazite u drugi, pa imate neko vrijeme oba sustava koja morate financirati. Ali upravo za taj tranzicijski period postoji interes od stranih donatora da pokriju te troškove, dakle ne kroz kredit nego kroz donaciju, ali do sada nije bilo razumijevanja od strane našeg odgovornih ljudi u politici i možda će sad biti neka druga vremena. Nadamo se. Hvala vam. Gospodine Magdaleniću, znači li ovo što smo čuli da naša država zapravo segregira ove ljude koje smo prikazali u prilogu kolegice Ane Jelenić i jesmo li mi zapravo od uvijek nekako naučeni da ih segregiramo i da budemo na distanci od njih? Koliko ja znam, to još nije moje područje, da je to tradicionalno bilo, dakle, ljudi su odvajali, dakle, izdvajali iz sredine. Jedno se pitam, kažeš da su obitelji primljete ili prihvatate ljude. A gdje su obitelji kad su oni smještani u ustanovu? Što ih tada nisu zadržali kod sebe? Ako su ljudi našli svoju obitelj ponovo, a gdje ta obitelj bila dok je on bio tamo 20 godina? Pa gledajte, kao prvo, ja nikako ne bi obitelj osuđivala zato što je svojevremeno, dakle pred, ajmo reći, 50 godina i 40 godina bio stav da tim ljudima može pomoći jedino struka. Da biste im mogli dati struku, morali ste ih grupirati negdje gdje su, jer vi nemate struku, ne znam, na nekom otoku, u jednom malom selu i tako dalje. Znači, tad je krenuo sustav specijalnih škola, specijalnih institucija u kojima su radili profesionalci koji su trebali tim ljudima pomoći da oni se razviju do onog stupnja kad bi se mogli ponovo vratiti u zajednicu. I to je bila jedna zabluda. Jer vi jednom kad dijete izvadite iz te prirodne sredine, a roditelju kažete niste vi stručni, vi ne znate raditi s tim djetetom, to će struka obaviti, kao što su i liječnici godinama govorili roditeljima
Zaboravite ovo dijete, stavite ga u instituciju, nemojte se opterećivati, napravite drugo dijete i živite svoj život, jel? Dakle, to je bio jedan opći razvoj društva, da tako kažem, koji je danas davno već prevaziđen i mi nikako da krenemo u nešto novo. To je naš problem. Da. Gospodine Magdanović, vi ste to onako više empirijsko, istraživački promatrali, dakle, ovu temu segregacije kod nas. Dakle, ne učeno teoretiziranje, nego, dakle, podatke. Što su ti vaši podaci pokazali? Koga se najviše segregira? Ono što se ja bavio i što mene više, to je prije svega Romi. Oni su najsegregiraniji. Distanca prema njima najveća. Ja sam pravio neko istraživanje prije 15 godina, dakle još neposredno nakon rata, distanca prema 29 nacija. Romi su tada bili iza Srba, dakle, tek bio završio, ali simpatije prema Romima su bile i tada najizraženije. Kako su druge nacije stajale, nekakve druge odrednice? Pa, općenito, ukupno nisu tako pesimistični, ali bilo je vidljivo, dakle, da je nacije koje su bile na neki način, čiji su predstavnici bili uključeni u ratne događanja, te su imale jaču distancu, naši ispanici prema tim nacijama, ali kažem, Romi su i dalje bili najodbačenija nacija. Dobro. Gospodin Teršelić, vidite li vi u ovoj priči primjere diskriminacije? Apsolutno. Mislim da je to segregacija jer je riječ o prisilnom, a i sustavnom odvajanju i treba otvoriti vrata institucija. Čuli smo koliko je zapravo stambenih zajednica već napravljeno i apsolutno je vrijeme da se napravi više da bi svi koji mogu uz malu ili nešto veću potporu stvarno mogli živjeti sa ljudima koji izaberu, sa stručnim suradnicima koji im odgovaraju i nema nikakvog razloga da se ta diskriminacija nastavi. Po zakonu o suzbijanju diskriminacije, segregacija je indirektan oblik diskriminacije. Ovo se sasvim uklapa u definiciju koju zakon daje. Ako je potrebno, organizacije za ljudska prava mogu zapravo i zakonski i pred sudom voditi takve slučajeve, ali evo, mislim da je riječ o sporosti institucija i da je ova emisija prilika da se ukaže na problem i ja bi očekivala brzu reakciju ministarstva i vlade, a i dobro je da svi vidimo kako smo zapravo na neki način dali pristanak da se zatvore ta vrata institucije i da se godinama ne otvaraju. Stvarno je, mislim, meni teško slušati kako u prosjeku ljudi 25 godina jesu bili iza tih zatvorenih vrata i mislim da je ovo prilika za sve da se zapitamo pa šta ja mogu učiniti da se brže otvore ta vrata institucija jer nema razloga da ljudi ostanu zatvoreni. Pa u Italiji su ti pokreti krenuli krajem 60-ih godina. Nema razloga da toliko kasnimo, jer svaki čovjek ima pravo na dostojanstven život. I mislim da se trebaju napraviti sasvim konkretni koraci. Dobro. Evo ga, sad smo vidjeli, dakle, kako to izgleda u instituciji. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda doma, je li tako, gospođo Žderić? Dakle, kada imate djecu koji imaju neke poteškoće, osuđeni ste ih imate doma, kako to izgleda opet sa našim institucijama koji se uglavnom tiču Ministarstva zdravlja i socijalne skrbi. Vi inače živite u Splitu, udali ste se u Metkoviću, 1994. ste rodili, ste se vjenčali, dobili prvo dijete, drugo dijete početkom 1996. treće u svibnju 1998. i četvrto kada? 2009. 2009. Da. Problem je nastao kod vašeg drugog djeteta, to je djevojčica Marija. S 5 mjeseci je kao zdravo dijete primila cjepivo Ditiper i dobila tešku alergijsku reakciju. Vi ste naknadno saznali da se nije smjela docjepljivati bez odrađenih pretraga. Nakon što je cijepljena, vi ste počeli primjećivati da dijete usporenije reagira. Što vam je na sve to rekao tad pedijatar? Pa pedijatrica je rekla, pošto je kao starije dijete, muškić bio je malo življe, a ona kao curice su inače malo kao sporije.
I onda mi je rekla kao nemojte uspoređivati mlađe dijete sa starijim djetetom, kao nadoće to s vremenom. Tamo negdje do, skoro 2. godine su nas, uvjeravala nas je da će biti sve u redu, da treba samo vremena. Međutim, ako ja dijete zovem imenom, dijete se ne okrene i mi smo njoj upozoravali na takve stvari. I onda je sa 18 mjeseci na naše inzistiranje doktorica nas konačno uputila u Suvag u Zagreb na pretrage. I što su utvrdili? Pa utvrdili su da ima usporen određaj kroz leđnu moždinu. I onda su terapije, mikro-makro vježbice i za 6 mjeseci. Defektolog, logoped, otorinolaringolog. Da, defektolog, logoped, ali u Metkoviću. I onda vi dođete u situaciju da defektologa, logopeda, psihologa, psihijatra, sve znači što vam treba da bi vas netko primio sa djetetom u tretman, morate odraditi u Splitu. U Metkoviću toga nema. Imate logopeda i onda doživite da vam logoped kaže kada dovedete dijete na terapiju, nalazi su vam stari. Morate ići po nove nalaze. 6 mjeseci. Idite po nove nalaze. I onda sam ja tražila Dubrovnik. I u Dubrovnik su dijete primili odmah u terapiju bez ikakvog problema. Ali ste se namučili oko toga. Da. Vaš mlađi sin Ivan imao je uredan razvoj sve do svojeg 19. mjeseca. Kad je dobio temperaturu i upalu grla. Da, s njim smo krenuli konkretno u pretrage tek kad je izvadio krajnike, zato što je doktorica rekla kao ne razvija govor, jer on doslovno nije mogao disati. On je non stop držao usta otvorena i po noći bi hrkao i to je bilo strašno. Uzima antibiotike? Da, svaki mjesec obavezno jedne antibiotike bi popio i non stop su se smjenjivali plus suma med. I bilo je tu i zaštitnih injekcija i... Dobro. I na kraju operacijom krajnika dijete je doživjelo šok i... Da, to je bilo strahovito. Otišlo je... U tom momentu, ja kad sam došla po njega u Splitsku bolnicu, mogla sam ja ostati s djetetom u bolnici, pošto je kao izdalje ga smo i mali je, pošto je 3 godine i sve skupa. Međutim, ja sam se razbolila, imala sam visoku fibru 40, tako da kad se nešto krene, sve se pogleda. I dakle, tom operacijom krajnika vaše dijete je otišlo u svijet autizma. Ja sam došla po njega, on mene uopće nije gledao. Jednostavno je, gledao je u me, ali isto kao ne vidi me. Kroz me, negdje skroz desno. I počeo je lepršanje sa rukicama, tapkanje na prstić i od tada nema mira. Non stop je pokret, non stop je hiperaktivac, non stop... Kako bi ja to nazvala? Preosjetljivo. Znači, ako zna unaprijed da će mu nešto, poslije toga odlazak u liječnika je bio trauma. To je bilo držanje, vriska, skakanje. Čim vidi bijelu kutu, to je bilo bris, zvizda. Da. Vi imate supruga koji je vojno lice, invalid Domovinskog rata. On je na početku bio u školovanju u Zagrebu. U tim za vas najtežim trenucima on je raspoređen u Varaždin. Bili ste sama sa djecom. Jedinu su vam podršku davali roditelji i sestra. Za ostale, bili ste mama s 2 bolesne djece. Oni su se ponašali prema vama kao da su zarazni. Prijatelji su vam počeli polako nestajati. Muževa, rodbina i roditelji forsirali su da vas suprug zbog svega toga napusti. Bilo vam je jako, jako teško. Je. Dakle, vi niste uspjeli dobiti papir o invalidnosti, jer je socijalna radnica rekla da je dijete po papirima zdravo, da hoda, čuje, vidi. Da ona uopće nije invalid, da šta sam ja tu došla sad tražiti. Od države nešto, mislim, invalidninu, dići dob. To se odmah se pogledalo kroz šta ću ja sad tu dobiti. Nekakve novce da bi ja tom djetetu nešto pružila. Eto, i ja sam odustala jer sam mislila da je to... Recite mi, kad ste krenuli u vrtić, što je onda bilo? Pa u vrtiću nisu htjeli ovako, prvo je bilo predati papire, međutim kako je dijete po papirima bilo zdravo. Ja sam došla u situaciju, tamo piše ako dijete ima poteškoće, dodajte, priložite medicinsku dokumentaciju. I ja sad nisam znala šta ću priložiti jer po papirima je dijete zdravo. I onda sam jednostavno upisala dijete kao zdravo. Međutim, isti dan su me zvali jer kako sam ja to njima mogla napraviti. Kako sam mogla dijete uključiti u vrtić. Ja sam njima rekla, nisam ja, mislim, u kakvoj sam ja sad situaciji. I onda su oni dijete primili 2 sata u vrtić, s tim da dijete dođe
poslije doručka, da ne ometa doručak druge djece. I da ode prije ručka. I da ode obavezno prije ručka i ja sam obavezno morala s njom stati 2 sata u vrtiću da bi ona bila. I tu je bilo opet, tete su se odvojile na jednu stranu. Pa da vas netko upita, bar pa evo, što je djevojčici? Ili dođete kod ravnatelja s djevojčicom, onda on ispe čitavu hrpu tu igračaka ispred djeteta i kaže, evo vidite, dijete ne može zadržati pažnju. Ma kako će zadržati pažnju ako ima 100 igračaka ispred sebe? Dobro, što je bilo kad ste dijete našli u centru za autizam? Struka zna što je senzorna, soba za senzornu tu senzoriku, kako već više. Znači tu je i više od vodenog kreveta ili običnog kreveta. U biti mislim čak krevet da uopće ne bi trebao ni biti u takvoj sobi. To je soba koja vam, ako dijete je malo aktivnije ili nije aktivno, razni podražaji postoje, bilo zvučni, bilo svjetlosni, uglavnom i netko mora biti s djetetom u toj sobi, znači prisutan. U toj sobi u centru za autizam nije bilo ništa nego vodeni krevet. Ja sam došla po dijete pol sata ranije i našla sam dijete samo u mraku i uplakano. I što se događa? Dijete poslije takvih nekih trauma krene u regresiju. Znate, ono što vi kod kuće radite, to se sve vrati nazad. I onda se ja pitam zašto bi ja dijete dovela u takvu ustanovu, u takvu struku, rad. Nisu svi takvi. Vi ste se i žalili ministarstvu zbog toga, što su vam oni odgovorili? Pa je ovako, ministarstvo prvo nisu odgovorili ništa, pa sam se uputila sve pravobraniteljice za djecu, pa je pravobraniteljica to pokrenula. I onda se nađem u smiješnoj situaciji. Da me zatrpaju papirima, znate, i onda vam, ja moram objašnjavati zašto sam uopće došla u situaciju da se žalim što mi je dijete zatvoreno u tu prostoriju. Jer to se podrazumijeva da ako dijete ima nekakav ispad, da ga se zatvori. Odnosno segregira. Da, ja sam rekla da ja na to ne pristajem. I ja sam se žalila na školovanje u Centar za autizam i za sina Ivana koji je isto dobio prvostupanjsko rješenje 2 puta za Centar za autizam. 4 godine čekam drugostupanjsko rješenje za nastavak školovanja. U međuvremenu dijete nije uključeno od strane države nigdje. Dobro, taj autizam je neizlječiv poremećaj koji traje cijeli život. Oni unatoč tome svako malo traže nove potvrde. Da, svako 2 godine moram ići ponovno obavljati, znači kompletno sve preglede i ponovno ići na komisiju invalidsku i da bi oni potvrdili da meni dijete i dalje ima autizam. Ako mogu biti malo sarkastičan, možda bi ovi koji daju te potvrde trebali ići na preglede svake 2 godine da li su oni zdravi. Recite mi, imate li status njegovateljice? Ne. Neko ko je autist treba cijelog života obavezno imati pratnju. 24 sata. Sad rekla sam zavisno, neka se djeca, s njima treba raditi konstantno i pokušati što manje traumatičnih tih nekih doživljaja da imaju. Neke traume lakše prebrode kad je netko tko ih voli, ali uistinu voli i prihvaća kao takve, s njima i gura. U 3. mjesecu Split je to riješio pozitivno, da bi dobila šta ja znam. U 10. mjesecu muž je zvao, mislim di je to zapelo, jer to uvijek moji papiri uvijek zapinju po nekim ladicama. Muž je zvao gori u Zagreb, pa stiga je papir nakon 15 dana gdje oni sebe pozivaju i obavješćivaju da oni pristupe komisiji koja će utvrditi je li mene status pripada ili ne. Mene samo obavijest. Da bi iza toga stigao papir, da mi fali dokumentacije. I ja odem kod socijalne radnice, suprug, požurnicom da se to sve šalje za Zagreb, da bi stiglo prije 4-5 dana ponovno da je komisija bila, ali i dalje fale papir. Nevjerojatno. Unatoč svemu tome, gospođo Žerić, vi se ipak vesele vas vaši klinci, svaki njihov pa i najmanji napredak. Osjećali ste se svojedobno kao pale sam na svijetu, izgubljeni u administraciji, papirima, obeshrabreni ljudskom bezosjećajnošću za slabe i nemoćne. Vaš cijeli dan je posvećen njima, od oblačenja ujutro do svlačenja, oblačenja pidžame, pranja zuba, poljupca za laku noć, pa onda vi izađete vani, obavezno izlazite. Mislim kako vrijeme dopušta. Idemo u grad. Idete ono što se kaže među svit. Ja idem s njima od malih nogu, gdje idem ja, idu i oni. Odakle?
i unatoč svemu tome, svim problemima koje imate, kažete da je život s njima lijep. Je. Hvala vam. Doktorice Teodorović, gospođo Teršelić, možete prokomentirati kratko ovu priču? Pa, nažalost, priča je dosta tipična. Niste izuzetak ni osamljeni u tome. I mislim da je tu još jedna velika zabluda našeg društva. Gledajte, institucije nisu jeftine. One koštaju državu. Kad bi se dio tog novca preusmjerio na obitelj, ovo što ste vi rekli, i kad bi obitelj dobila podršku, ne da gospođa mora trčat, ne znam, iz Splita u Dubrovnik, u Metković, u Zagreb, nego da jedan mobilni tim dođe kod nje, da bude njoj podrška, da imamo sistem respite care-a, da ona može svoju djecu tjedan dana ili 3 dana kad je bolesna ostaviti negdje, jel? Onda ne bi ni bilo tolike potrebe za smještajem u institucije. Kad je roditelj prepušten sam sebi, ako se bori invalidnina 1200 kuna, život u stančiću, koliko ja znam, najmanje 7.000 mjesečno. Najmanje, ako nije i više u međuvremenu, jel? Znači, to bi sve bilo puno jeftinije. Znači, i kad bi se riješile ove administrativne, pretjerano administriranje oko evidentnih stvari. Jer ono što majka pruža i što obitelj pruža i što braća i sestre pružaju, to ne može niko. To niko drugi ne može. Gospodin Teršelić. Pa mislim da je alarmantno to isključivanje drugačijih koji imaju bilo kakvu dodatnu potrebu. I sve bi se to moglo organizirati kad bi bilo dobre volje, kad bi se sustavno radilo na tome da terapeuti i terapeutkinje koji su vama prihvatljivi i s kojima se klinci razumiju mogu biti vama dostupni i to u različitim mjestima u Hrvatskoj. Jer isto nije stvar u tome da se samo u glavnom gradu, još 3 grada, omogući takva vrsta potpore. Ali mi ne možemo biti društvo posve zdravih ljudi koji su 100% sposobni za sve izazove suvremenog života. Jako je važno stvoriti sustave potpore jedni drugima i mislim da tu zakazujemo. I da, naravno da treba podržati obitelji. Meni je stvarno teško slušati koliko malo razumijevanja ima za tako jednostavne stvari koje vam trebaju. Evo, doktorica je sad odmah nabrojala nekoliko vrlo korisnih stvari i ja mislim da bi one morale postojati u Splitu i u Zagrebu, u Osijeku, u Rijeci i u puno manjih gradova. Jer autizam je tu, autistična djeca su tu, oni rastu i bit će odrasli, imat će isto tako dodatne potrebe koje isto tako treba pratiti. I mislim da to je važno ugraditi u socijalnu skrb i da je to stvar prava. Prava na zdravlje, pravo na obrazovanje i uključenost u zajednicu. Hvala vam. Društvo bi dakle trebalo od svih pojedinaca koji čine društvo izvući ono najbolje. Idemo sad do jednoj drugoj vrsti segregacije. Najisključenija socijalna skupina svakako su beskućnici. Beskućništvo s obzirom na trajanje može biti samo jedna prolazna epizoda u životu pojedinca i obitelji zbog nekih posebnih razloga ili stanje u koje ljudi neprestano ulaze i izlaze iz njega. Prosječna dob beskućnika u Zagrebu je 57 godina. Kako žive, vidjet ćemo u reportaži Nataše Ban-Leskovar s naslovom Oni nisu imali sreće. Ima prenoćišta za beskućnike koja izgledaju pa gotovo poput doma, uredno oličena sa zasađenim cvijećem i mačkom pred ulazom. Ovo u Heinzlovoj ulici u Zagrebu jedino u metropoli ima cjelodnevni smještaj. Tu žive, kaže nam voditelj, oni koji nisu imali sreće. Neki nemaju sreće prije rođenja. Neko se rodi pametan, neko manje pametan, neko lijep, neko manje lijep. Tako i ovdje. Neko se rodi u stabilnoj obitelji gdje ima odgoj, brigu od prvog dana, a neko je sasvim suprotno.
Stanovnici prenoćišta tajanstvena su i nesretna sorta. Sa sobom nose često neprovjerljive priče koje uključuju komplicirane imovinske zavrzlame, teške ovisnosti, obiteljsku neslogu i neimaštinu. Ne žele pred kamere jer im je često i u vlastitoj koži preteško, a kamoli da cijeli svijet zato dozna. Zagrepčanin Kruno Blajić je profesionalni vozač. Nekad je imao stan, obitelj i posao, a sad u prenoćištu živi više od godinu dana i to priznaje svojom krivnjom. A taj krivi korak, nažalost, je bilo da sam posuđivao novac i nisam mogao vratiti. I onda sam došao u situaciju da moram prodati nekretninu da bih vratio te novce. I tako je počelo sve polako padati. Slijedila je zatim rastava braka. Djeca su ostala s bivšom suprugom, a Kruno bez krova nad glavom. Neko vrijeme spavao je u autu. Policija je dolazila par puta, vidjela mene, ja sam dao osobno, pitali su me što je gospodin, ja sam rekao pa malo sam popio, pa malo odmaram se i tako. Uvijek sam parkirao na drugom mjestu, da nisam na istom mjestu, da me ne bi zatekli. Posvuda pa i po vagonima na kolodvoru spavala je i 40-godišnja Ivona, koja u prenoćištu živi 5 godina, a 10 godina je bez posla. Mislim, bila sam možda malo problematična, ali više sam bila radi živaca zato što me majka isto uništila od malih nogu. Ivona ima 18-godišnju kćer koju nije vidjela još otkad je bila mala. Za kćer se brine njezina majka, koju Ivona optužuje da joj ne dopušta da je vidi. Brani mi kćer vidjet, ne mogu do nje. Što god sam pokušavala preko centra, nije išlo. Mislim, Kruno redovito viđa djecu i odlazi u svoje bivše naselje, ali ondje ga odbacuju. Pa ja pozdravim uredno dobar dan, ali ljudi okreću glavu ili kad me vide jednostavno se okrenu, odu, a tim ljudima sam čak po 90. godina pomagao financijski ja. Ima 20 godina staža i bio je branitelj. Sad već godinu i pol nema nikakvih prihoda. Imam jednog prijatelja koji je jako dobar sa mnom. On je dosta potkovan financijski. Onda ga ja zamolim nekad da mi kupi te higijenske potrebštine. Odjeća i te stvari? Pa odjeća, ovo sve što vidite na meni, to su mi sve dali ljudi. Znači, dobri ljudi i tako. Imate neke planove, što biste htjeli, kako biste, ovako ne može vječno biti, može, ali ne mora. Pa čujte, ja mislim da je prerano za ovako nešto, jer ipak imam 43 godine, zdrav sam. Trebao bih naći neki posao, ali je situacija u državi jako teška, tako da predao sam par molbi, ja sam inače vozač profesionalac, imam sve kategorije, ali bezuspješno, niko mi se ne javlja, niko mi ne odgovara. Ni Ivona ne prima socijalnu pomoć, dane provodi u sobi ili ode prošetati u grad. Podižem novce u crkvi na Borongaju od tih 50 kuna. Koliko često to bude, 50 kuna? Svaki mjesec, svakog prvoga. Voljela bi vidjeti svoju kćer i odvesti je na kolače. Voljela bi nešto promijeniti. Budući da je završila samo osnovnu školu, zna da će to biti teško. Razmišljam da bi se ipak mogla malo i pokrenuti, da se okrene život drugačije nego što je sad. Jer ovo sve više manje me ubija, jednostavno i psihički i depresija me hvata koji put, samo sa sobom razgovaram. Depresija i ogorčenje na svijet česti su osjećaje među beskućnicima. Zašto se to baš meni moralo dogoditi, pitaju se i sami svjesni svojih pogrešaka, ali nemoćni da krenu dalje. Da pokušate sebe, ili ja sebe, ili svaki od nas da sebe stavi u poziciju da mu se to dogodi, koliko bi imao snage kretati od nule, od početka opet. A pogotovo ako imate spoznaju oni koji su nešto imali. Pa su to sve što su imali ostali bez toga i sad u nekakvoj 40-50 godini da snage idem krenuti od početka. Da li bi to imali snage? Mnogi beskućnici hrane se u pučkim kuhinjama poput ove u Branimirovoj ulici u Zagrebu. Naša kamera ondje je, što se tiče korisnika, više nego nedobrodošla. Idete snimati one u Saboru, a ne na sirotinju, prigovaraju dok nam okreću leđa. Jedan od korisnika je i Zdravko, koji nas je zamolio da mu prikrijemo identitet. Ovo je njegov jedini topli obrok u danu. Poslije, njegovi smo gosti u trošnom prenoćištu Crvenoga križa, odmah pokraj glavnog kolodvora.
Tu je baraku još 1943. sagradila njemačka vojska i čini se da od tada u nju nije uloženo baš previše novca. Do nove godine beskućnici će se preseliti u novi smještaj u Kosnici. No za sad još vrijede stara pravila. Tu se samo spava. Ujutro se dignete, do 9 sati morate izaći van, jer je kiša, snijeg, jer je minus, to vas niko ne pita. I snalazi se. Hodaš po gradu, tražiš izloge, gledaš po izlogima šta ima i tako. Neko se bavi skupljanjem boca, neko sa nekim drugim stvarima. Žohari izviru odasvud u baraci. Gledajte dole. Da mi barem preko te socijalne skrbi dobi se neka gansonjera, pa da sam ja u toj gansonjeri, pošto je ta socijalna skrb plaća podstanarstvo i to, te režije i tako, pa da mi se to omogući da sam sam, da nisam tu među ovima, pa vidite kakvi su tu uvjeti. Uvjeti su nula. Zdravko je nekad bio monter, imao stan, obitelj i normalan život. Nakon kombinacije loših obiteljskih odnosa, rastave i gubitka posla, već 5 godina živi u prenoćištu i to od 500 kuna socijalne pomoći mjesečno. Ja od tuda ne mogu nikud. Znate. Ne mogu nikuda. To da ja imam neki prihod. Već bi onda ja mogao. Otišao bi u neku podstanarsku sobu, nađe se podstanarski soba i gdje bi imao svoj mir i to. Ali ovako sa ovih 500 kuna kućete. Ne možete nikad. Pravi razlog zašto nas je zamolio da mu prikrijemo identitet jest taj što se nada skorom poslu, a ne želi da mu budući poslodavac dozna gdje i kako stanuje. Ako nekom velite da spavam u Crvenom križu ili pita ovako, onda velim spavam u Crvenom križu i to, pa joj, pa znaš, onda već počne ono, izbjegavanja, niti da kad se sretnemo na cesti okrene glavu i to. U paralelnom svijetu, ondje gdje postoje i topli stanovi, i poslovi, i krediti, i automobili, i novac, Zagrepčani se pripremaju za Božić. Počela je šoping groznica. Pritisnuti vlastitim nevoljama, beskućnici se Božiću ne vesele previše. Dosta puta se znam i rasplakati, tužna sam, paši mi samoća, onda se odvojim od svih. I to vam dođu studenti isto što uče za te socijalne radnike, onda donesu male poklončiće, je tako i malu zakusku naprave, donesu nešto za jesti i to je samo jedan put u godini. A inače, kroz cijelu godinu nas se niko uopće ne seti. Na kraju života, za one koji umiru bez ičega, zagrebački socijalni uredi imaju spremnu zajedničku grobnicu. Oni ispostave narudžbenicu za uslugu koju gradska groblja imaju. Znači, trošak je cirka 1300 kuna za usluge kremiranja, graviranja, znači dostojnog obilježavanja imena i prezimena te osobe. U prošlih 10 godina 300-tinjak siromašnih osoba kremirano je i pokopano na trošak grada ovdje, na zagrebačkom krematoriju, od tek rođene djece do staraca. Različitog podrijetla i života, u smrti ih je vezalo isto, siromaštvo. Nataša Ban-Leskovar, Latinica. Evo ga, gospodine Krznarić, s obzirom na to da je budžet grada Zagreba uslijed krize u kojoj jesmo sve tanji i tanji, ovakvih će slučajeva očito u iduće vrijeme biti sve više i više. Recite, je li vaša udruga Zagrebački bokci spremna da opet pomogne? Je, ali vidite, ovo su ljudi koji su smješteni u ta prenoćište Crveni križ, ima još 2-3 takva smještaja, ne znam, ima Caritas i... Ima ih više, da. Da. Mi smo više okrenuti ljudima koji nisu smješteni, koji žive, ostali su bez posla, bez ikakvih primanja, žive kod nekog rođaka, prijatelja, ništa nemaju, velim, kad su ostali bez posla, obitelj ih se odrekla. Dobar dio iz provincije, sad imamo njih 3-4, vratit se ne smiju jer oni su otišli u Zagreb raditi, steći neke, sad da se vrate, da ko beskućnici doživjeli bi sramotu, jel? Jasno. To su ipak manje sredine. I sad okrenuti smo k njima i k ljudima koji su bili beskućnici, grad se pobrinuo da dobe stanove. To su ovi stanovi Jelkovec i
mi im namještamo stanove, samo isto ima jedan problem, znate, i oni gdje su bili kod nekih prijatelja rođaka, oni su imali sve. Recimo, mi smo im znali nabaviti neki ormar, nekakav televizor. Sad su došli u taj stan, tu nema ništa, onda mi nabavimo krevet, stol, ormar i televizor je neophodan. To mora biti jer sad se gledaju serije, a to je jako važno. Jer oni žive na jedan način koji ljudi koji ne kontaktiraju s njima ne znaju. Oni su zombizirani na jedan način. Ovako, on se ujutro digne, kavu mora popiti, cigaretu ima, jel? Hoće biti blizu, recimo, Trešnjevačkog placa, ih najviše tam 15-ak sam ih upoznao. Onda pročita neke, odradi tam kod onih ljudi na placu, dobi 20-30 kuna, pivu popije. To je bilo prije, sad imaju drugi sistem. I onda u pučku kuhinju, najede se, ode doma i gleda televiziju. I opet svaki dan tak. I onda smo ih mi angažirali, prije nego kad su dobili stan, išli su raditi. Išli smo na nekakve radne aktivnosti, čupati ambroziju. Bilo je problema, no oni su mislili nakon 10 minuta posla, odmah već zaradili pivu i gablec. Onda to baš nije tako išlo. A znate, tu previše vremena bi potrošili kad bi sa svakim posebno. Mi smo probali formirati grupe i pomagati na taj način, recimo to kad sam rekao da smo namještali stanove, to su ovi koji su dobili, onda onima koji su stanovali kod nekih prijatelja i to ide, ali on nema izvor prihoda. Zato sam rekao, svi ti ljudi koji su ostali bez ičega, marginalizirani, oni hoće biti blizu nekakvog centra kak je Trešnjevački plac, kak je Dolac, gdje on ima osjećaj da postoji mogućnost za zaradu. Jer mi smo, grad je zapravo napravili tu kosnicu. I kad su ih anketirali, jel bi išli, ne bi išli. To je njima predaleko, znate. To je na onoj drugoj obali Save, kad on razmišlja, ne bi išao. Tu je veliki problem. I mi smo sad, recimo, imate ih dosta koji imaju 64 godine, fali mu godinu dana staža do mirovine. Izgubili je sva prava, na burzi je prijavljen i sad smo mi išli, znate kad je ovo gospođa Dropulić, ministrica, za skupljanje boca. Sad smo mi osmislili jedan program zgodan da bi skupljali, inače se bavimo sa skupljanjem starog papira, pa bi u Zagrebu, recimo, ima u tavani podrumi tog starog papira koji može biti štetan slučajno da se neko neke zapali, može buknuti na papira. Uglavnom, znači, vama se ljudi mogu javiti i vi možete dati nekakve ideje. Mi smo sad ciljano išli na one koji su najugroženiji. Ja sam zamolio socijalnu skrb i zamolio sam na Zavodu za zapošljavanje. Znači, išli bi ne preširoko, jer nismo sigurni koliko papira budemo imali. Ja budem probao preko medija apelirati da nam se taj papir da i onda kad bi se to raširilo, omasovilo, ja vjerujem da bi bilo uspjeha. Jer velim, koriste ne jednostruka, dvostruka, trostruka, možda i 10. Hvala vam. Gospodine Magdalenić, evo vidjeli ste ove ljude u Prenočištu, ima ih nekoliko u Zagrebu. Rekli smo prosjek godina negdje oko 57, oni najčešće tamo provedu u prosjeku oko 7 godina. Recite, mislite li da bi društvo za te ljude koji, eto, nisu imali sreće, nego su završili u tim prenočištima, trebalo napraviti nekakav program da ih se ponovno vrati u društvo, da dobiju svoje zasluženo mjesto, posao, stanovanje i slično? To bi bilo bolji način nego da ih se trpi u ustanovama nekim. To je na tragu ovoga što je profesorica govorila. Dakle, ne smatrate ovo nečim pozitivnim? Ovo je također svojevrstan vid segregacije. Da, pa mislim ovo što gospodin Krizanić radi, njegova udruga, to je isto fina, velika stvar. Da se pomaže ljudima na taj način, da ih se angažira. Na kraju smo prvog dijela emisije. U drugom dijelu govorimo o elementarnom kršenju ljudskih prava naših manjina. Međunacionalni i dobrosusjedski odnosi Hrvata i Srba posebno su loši u Zadarskom zaleđu, a sigurnosna situacija vrlo loša. Nastavljaju se etnički napadi i kršenje ljudskih prava, zato što izostaje javna osuda i reakcija lokalne zajednice i državnih institucija. Ivan Jabuka vodi nas u hrvatska i srpska sela u zaleđu Šibenika i Zadra, gdje su segregacija i izolacija već stoljećima način života. Sada su na redu reklame, vraćamo se za samo nekoliko trenutaka, ostanite s nama. U utorak na drugom programu
Hrvatska televizija iz Lisinskog prenosi završnicu ovogodišnje humanitarne akcije Korak u život. Uživajte uz koncert poznatog svjetskog baritona Lea Nuccija i Zagrebačke filharmonije. Eurozona je u krizi, vlade režu i štede, sindikati prosvjeduju. Ekipe Paralela istražile su je li Portugal sljedeća zemlja kojoj će trebati pomoć. Ljute li se oni koji plaćaju tuđe dugove? T-Mobile božićnom ponudom vaš račun umanjujemo za vrijednost vaše potrošnje iz prethodnog mjeseca. Tako sve što platite dobivate natrag svaki drugi mjesec. Iz božićne ponude odaberite i novi Samsung ili LG. T-Mobile. Živjeti zajedno. Uzmite broj darova koje ste kupili. Dodajte im broj darova koje ste dobili i oduzmite broj darova koji su vas zaista razveselili. Tako, prvi broj je tu. Još malo i listić je ispunjen. Osvojite jackpot od 16 milijuna i 100 tisuća kuna. Svojom American Express karticom sakupljam Membership Rewards bodove koji nikada ne zastarijevaju i koje mogu zamijeniti za brojne nagrade. Svaka kupnja nova je prilika da sakupljene bodove zamijenim za dragocjene trenutke s onima koje najviše volim. Postanite korisnik American Express kartice i Membership Rewards programa bez upisnine i članarine. Nazovite 0800 377 555. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Ljubavi, stigla sam. Kredit odobren. Stvarno? Tako brzo? O, da. A s kim vi bankarite? S Erste bankom. Ko ti je to? Nemam pojma. Neočekivano brzi. Erste gotovinski krediti. Za sreću razlog više imaju svi štediše. Uplatite štednju do 31. prosinca i državni poticaj je vaš. A uz malo sreće i prekrasan stan. Raiffeisen stambena štedionica. Prvi put u Hrvatskoj neograničeno surfajte uz mobile internet na svom tabletu ili prijenosnom računalu. Iz najbolje ponude na tržištu odaberite tablet ili prijenosno računalo već od 998 kuna. Novi Dell Streak. Novi Galaxy Tab. Novi MacBook Air. Uživajte u najbržoj mreži u Hrvatskoj. T-Mobile. Živjeti zajedno. Latinica, drugi dio, naša večerašnja tema segregacija. Čista velika i čista mala. Islam grčki i islam latinski. Zemunik donji i Zemunik gornji. To su sela u Šibenskom i Zadarskom zaleđu gdje se stoljećima živi segregirano po nacionalnoj osnovi. Kako ta segregacija izgleda danas, nakon još jednog rata, vidjet ćemo u priči Ivana Jabuke s naslovom Kad bi život bio pjesma. Kaže se da pjesma spaja ljude. Ovdje u Čistoj Velikoj, mjestu u Vodičkom zaleđu, pjesma spaja djecu srpske i hrvatske nacionalnosti. 120 je učenika, a 6 je učenika srpske nacionalnosti. Kako? Ali ja bih rekao 120, bez tih 6. Oni su dio ove škole. Implementirani na najnormalniji način, sve uvjete, sve ono što pruža se svakom učeniku, tako se to pruža i njima. Prema tome, nema potrebe da uopće ih odvajamo. Oni su, neki su čak i po ono škole. Nakon godina progonstva, ova djeca imaju krov nad glavom. Ravnatelj Marijan Belamarić ističe kako je ova škola najbolji primjer suživota. Ovdje ima isto djelatnika Srba, dice, ali to se apsolutno ne osjeća. Dapače,
Evo, vidjeli ste šahovsku sekciju, vodi gospodin Srećko Karabua, dica ga doslovno, ne samo dica sa šaha, nego inače ga dica obožavaju. Svaki se potez ovdje prati sa zanimanjem. Čista velika naseljena je Hrvatima, a susjedna čista mala Srbima. Prije Domovinskog rata nitko nije ni pomišljao tko je koje nacionalnosti. Ja iz svog iskustva znam, organizirao sam bar na sportskom tom polju od 75. do 90. godina te nogometne turnire gdje su na njemu sudjelovale i ekipe iz susjednih mjesta, dakle, koje su imale igrače srpske nacionalnosti. I naprotiv, bilo je, mislim, u redu i bilo je sve ok. Slično nam govori Srećko Dobrić, koji je odrastao u Čistoj Maloj. Prije 90. mi smo išli sa Hrvatima i mi Srbi, igrali smo skupa nogomet. Dolazili na turnir za Svetu Anu, oni su dolazili kod nas ovdje u Čistu Malu. Suživot mi je bio prema meni normalan. Napetost je postojala, znate već kad, pred sam rat. A do tad baš i ne. Ali malo je čudno, tu je bilo priko 70% dice je bilo Hrvata, a svega 30% Srba. A u kolektivu nas je bilo svega od 29 samo trojica Hrvata, a sve ostalo su bili Srbi. To je tako jedna nelogična stvar. Većina Hrvata odlazila je prije rata u ovu školu u Čistoj Maloj. Mnogima su ti odnosi snaga na kraju postali logični. Došlo je vrijeme da se zna ko je Hrvat, ko je Srbin, da svak ide na svoju stranu. Ja sam išao na stranu di mene pripada, jel? Ali kad sam to napravio, onda se pojavio kod tih mještana revolt. Na kraju sam bio završio i kod Martića i tako, u Kninskom zatvoru. Miro Franić danas je predsjednik mjesnog odbora u selu većinski naseljenim srpskim stanovništvom. Pitamo ga u čemu je tajna. Valjda oni imaju neku sigurnost, u mene to je njihova bila želja i oni sad sa menom su puno dobri, sve vide u meni bilo šta da treba i pomoći, ja i pomognem ljudima. A i oni su prema meni fair. Od prijašnjih ukupno 500 stanovnika u Čistu Malu se vratilo tek 100-tinjak ljudi. Problema ima na svakom koraku. A nedostaje nam voda, što je najbitnije. I ljudi koji bi se htjeli vratiti, mlađi, nemaju posla. A tako i Hrvati sa stvar. Kuće neke obnovljene, a sve nisu obnovljene. I sad par kuća treba to završiti, a to je tako. A kod mene je suživot normalan sad, što ja vidim, evo imam prijatelja Mira, kod njega idem i družimo se. Suživot je ovdje pun izazova. Dva susjedna mjesta i dalje su daleko od stanja prije rata. Ja i prođem nekad kroz Čistu Malu, ne nekada, nego svakodnevno kroz Čistu Malu, pa jednostavno vidim kad prolazim, ljudi spuštaju glave. Dakle, nešto ih muči i da kako da ih treba mučiti. Oni prvo moraju sami sa sobom raskrstiti, što bi mi rekli ovdje, neke stvari. Okolnosti su se promijenile u odnosu na život prije Domovinskog rata. I možda jedna rečenica koju je njihov jedan uviđavniji čovjek, sad je, ne znam da li je i živ, koji je prije Domovinskog rata rekao: ljudi, što se ovo dešava? Kao ono Mladen Delić kad bi rekao: ljudi, je li to moguće? Mi sijemo žito, pšenicu, svoje vinograde tu radimo, a molimo Boga da pada kiša u Beogradu. I ispod ovog neba suživot Hrvata i Srba nije lagan. Zemunik Donji i Gornji mjesta su na kojima se provjerava tolerancija. Prisežem svojom čašću da će dužnost predsjednika Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno na dobrobit hrvatskog naroda i svih hrvatskih državljana. Stranački kolega bivšega predsjednika, načelnik općina Josip Marušić, priznaje nam da će trebati još vremena da se zalječe sve rane. No njega muči još jedan problem. U napuštene kuće u kojima su živjeli Srbi počeli su se useljavati Romi. Načelnik tvrdi da su oni tu ilegalno, te da su ih već nekoliko puta pokušali iseliti. Srbi, odnosno pravoslavni, to je njihova imovina, to je njihova djedovina i mi ne možemo, mi nismo doselili recimo Srbe tu da bi Rome, kako se to često kaže, došli braća Srbi, vidim, pišu tamo novine i tako, te mediji, pogotovo Slobodna Dalmacija, braća Srbi dolaze, a Romi da napušte teren. Dakle, oni dolaze na svoje ognjište, dakle, to su njihove kuće, to su njihove imovine, to je apsolutno pravo, to je njihova privatna imovina koja se ne može poistovjetiti, što smo prije rekli, braća Srbi dolazite da bi išli Romića i to nema, mislim,
niti rezona, ni smisli. Romi se i dalje ne daju. Poštar im redovito donosi pisma, kao što se redovito skuplja otpad. Njihovu odlasku nije pomogao ni ovaj prosvjed od prije 3 mjeseca, gdje su se Hrvatima iz Donjeg Zemunika priključili i Srbi iz Gornjeg Zemunika. Mnogi su to protumačili kao paravan kojim se želi izbjeći osuda zbog rasizma. Mediji, recimo, mene kao načelnik upoređuju sa Sarkozijem, dakle predsjednik Francuske. I to, evo vidite, i novine su čak i ima jedan mali isječak koji kaže Zemunici Sarkozy zove se Josip. Dakle, evo vidite, to je jedna mala montažnica, ali dobro, za mene može se reći ne uvredljiva zbog Sarkozija, nego zbog ovoga teksta koji to piše. I dok traje bitka s Romima, mnogi Srbi koji su bili većina u Zemuniku Gornjem nemaju osnovne uvjete za život. Nitko od njih nije htio stati pred kamere, ali zato malo dalje u Islamu Grčkom drukčija priča. Tu smo, znači, nazreli sa predsjednikom. Tu, jel? Da, točno ovdje, tu. Tako da, oduševio se, bio zadovoljan čovjek. Još i danas ovdje se rado sjećaju ljetosšnjeg posjeta predsjednika Josipovića. Ništa se nije promijenilo. Eto, ali nije on kriv, sačuvaj Bože. Gojko Kožul i ovi ljudi vratili su se u svoje kuće 2005. U početku nisu imali ni struje ni vode, ali kažu, stvari idu nabolje. Obnova teče besprekorno. Institucija nas, zdravstvo nam je riješeno, tu nemamo šanse, niko nas ne provocira, nemamo zaista nikakvih problema. Ipak priznaju da je prije rata bilo puno bolje. Imali smo školu koja je brojila najprije 600 učenika, bio sam direktor škole 15-16 godina i tako dalje, tako da sam vodio i klub i mjestu zajednicu i tako dalje, tako da mislim, ženili smo se jedno drugim. Mislim da bi onda upitati nekoga ko je što da bi ga uvredio. Islam Grčki danas ima samo 100-tinjak stanovnika od nekadašnjih 1500. Svjesni su da više neće biti onakvog prijateljstva s Hrvatima iz Islama Latinskog. Tu i tamo malo jave se, ali među nama to, rekao bi, to nije to. To nije to. To nije ona nit koju ste imali prije. Molim. Pazite, što kaže, nostalgija je i emotivnost jačalo svega i teško mi je da se neće moj komšija javi. Ima ovdje negdje 800 litara, a ovdje ima 1000 bijeloga i za svoje potrebe. Kaže se da je u vinu istina, no ona je bolna bez obzira na etničku pripadnost. Vraćanje povjerenja i suživot u ovim krajevima još će dugo biti teško ostvariv cilj unatoč dobrim željama. Ivan Jabuka, Latinica. S nama u studiju je gospodin Gligorije Rnjak, predsjednik Udruge za povratak Srba na području Ravnih Kotara i Bukovice. Gospodin Rnjak živi u Benkovcu. Prije rata je bio direktor jedne od najvećih poljoprivrednih zadruga koja je proizvodila voće i povrće, je li tako, gospodine Rnjak? Nekoliko pitanja za vas o problemima koje Srbi na zadarskom području imaju. To je svega pitanje protupravno zauzete imovine. Dakle, vrlo često Hrvati koriste nelegalno i protupravno imovinu Srba povratnika. Tu se prvenstveno misli na poljoprivredno zemljište, na obradivu zemlju, vinograde, maslinike, gdje se vlasnici još nisu javili. Recite, koliko je tam masovna pojava i koliko vlasti reagiraju na takve stvari? To pitanje je vezano za nelegalno ulaženje u privatne posjede i korištenje tog zemljišta bez prava. Kad dođe vlasnik, onda taj koji je uzurpirao to zemljište traži da mu on donese, taj vlasnik, vlasnički list iz zemljišnih knjiga. Međutim, zemljišne knjige u Benkovcu kao i ostalom dijelu Hrvatske nisu sređene. To je sve totalno sređeno i tako da taj vlasnik jednostavno, ali nema šta, tu ide kod policije. Oni jednostavno će mu reći, izvoli, javi se na sud, tuži i tu traži svoje pravo.
Još moramo posjetiti gledatelje na neke slučajeve koji su se događali dole, recimo u Islamu Latinskog. Islam Latinski je bio dijelom naseljen i Srbima. Kad je 1997. godine rađen dio autoputa, s lica zemlje izbrisano je 50 kuća, igralište, spomenici, vrtovi, plastenici, 50 hektara obradive zemlje uništeno. Stotinjak obitelji, točnije 360 ljudi, ostalo je bez spomena da su se tu nalazile njihove kuće. To je vrlo slična priča. Je. Vi se toga sjećate? Da, mislim, to je, dakle, radilo se po, dakle, isto tako uz suglasnost sa načelnika općine i to je valjda tako urađeno i temelji su nestali, dovezena zemlja, posijana trava i tako dalje. Međutim, sad je ipak, eto, nekoliko kuća je obnovljeno, ali ne znam da li se iko vratio u te obnovljene kuće. Kuća Mladena Jokića u Biljanima Donjim je srušena, a zatim u potpunosti zatrpana, to je točno? Da. Recite, ovi etnički motivirani incidenti na Srbe povratnike koji se događaju na području Smokovića, Korlata, Lišana, Trnskih, Jagodnje Donje, Kula, Atlagića, Zemunika Gornjeg, Biljana Donjih, to je vrlo često i kakvi su to incidenti? Pa, pravo da vam kažem, to je bilo. To je bilo, jeli? Mislim da smo taj prag prešli. Aha, znači ipak mislite da ide napred? Taj smo prag prešli. Sada je situacija takva da između, dakle, Srba i Hrvata, običnih ljudi, ne postoji neka, da kažemo, netrpeljivost ili mi se svaki dan, dakle, družimo, tu smo i tako dalje. Međutim, osnovni problem Srba na području Zadarske županije jeste u institucijama, znate. A to je konkretno, područje Benkovca vratilo se svega 7,5% izbjeglih Srba. Svega 7,5%, ali u tih 7,5% 90% su starci, što znači da povratka nema. Zatim te kuće koje su obnovljene, dakle, 70% obnovljenih kuća nije useljeno. Dakle, jednostavno čovjek dođe, obnovi kuću i on od čega će živjeti. Nema će živjeti. I on se vraća. Vi ste bili direktor jedne od najvećih poljoprivrednih zadruga prije rata u Benkovcu. Poznato je, evo i meni osobno, jer sam tamo živio u blizini, da ste proizvodili sjajno voće i povrće koje ste plasirali na području Dalmacije uz more, da je to Slovenije i tako dalje. Izvozilo se van. To je bila iznimno dobra ponuda, puno bolja od ove koju imamo danas. Radi se uglavnom o uvozu lošeg voća i povrća. Recite, kako to niste uspjeli pokrenuti tu proizvodnju? Pa pazite, naša udruga je baš vezano za ekonomske pretpostavke za povratnike osnovala 6 poljoprivrednih zadruga. Tako da je pokrila čitavo područje Benkovca. Imajući u planu da će putem tih poljoprivrednih zadruga doći do sredstava kojima će kupiti ono što seljak kad se vrati treba da bi on ušao u svoj posjed dolje da ore, proizvodi, radi i tako dalje. Međutim, kad smo išli na te projekte, natječaje Ministarstva poljoprivrede i tako dalje, dakle, tu smo se bili i dogovorili, konkretno 13 plastenika, neke prsteni mehanizacije. Sve se je bilo dogovorilo da bi, kad je trebalo to da se realizira, jednostavno naši ti gore, malo ih je u Zagrebu, oni su od toga odustali, napustili su nas. To su predstavnici Srba u Zagrebu? Jeste. Dakle, nisu samo krivi organi Hrvatske države, nego i predstavnici Srba u Zagrebu? Ja mislim da pazite šta, ono kada, ako dijete plače, majka ga se sjeća, ali taj projekat darovnica, 64.000 evra bespovratno se daje novo osnovanim zadrugama na području ratom koje je stradalo. Ma niko u Hrvatskoj nije imao takve uslove da dobije tih 64.000 evra, kao što su tih 6 poljoprivrednih zadruga. Međutim, jednostavno to, oni su gore, Dobro, rekli su ne. Jednostavno, mi smo im poslali pismeni zahtjev da nam reču zašto su nas tu jednostavno odbacili.
Nisam rekla ni usmeno, pismeno, nisam odgovorili. Hvala vam. Gospođo Tešelić, na kraju smo emisije. Dakle, vaš komentar, dali smo vam kroz ovaj prilog cijeli niz sličica, čuli ste ovo. Ja bih još možda malo ilustrirao te segregacije. Imamo slučaj, na primjer, eto ja kad sam se vratio. Ja sam se vratio 1997. Prvi, gradonačelnik je bio u stanu, uselio sam se u moju kuću. Nakon 7 dana otišao sam u Split kod rođaka na Uskrs, vratio se u ponedjeljak, kuća se digla u zrak, minirana. Obratio se gradonačelniku da me primi na razgovor vezano za nužni smještaj i tako dalje. On kad je čuo, onda mi je rekao, kaže, kad bi ti došao u moj kabinet, ja bi te izbacio vani nogama kao psa lutalicu. Ja sam se onda nisam gdje imao, uselio sam se u štalu koji je moj pradjed sagradio prije 150 godina. Onda sam u ovih 14 godina, koliko ja dolje sad živim, pokušao na sve moguće načine da riješim pitanje mog stambenog zbrinjavanja. Ali u tome nisam uspio i još sam ja, dakle, živim u toj štali. Znači, još ste uvijek primjer segregacije svojim životom u toj štali. Ok, gospođo Tešelić, dakle, vidjeli ste ovu priču, čuli ste i ovo što gospodin govori. Kako vam se čini taj napredak tih hrvatsko-srpskih odnosa baš na ovom području Zadarske županije i Šibenske? Ako Ravni Kotari, tako bogato područje, nemaju sad bogata polja i ne prodaju niz bliza koliko prije rata, onog krasnog voća i povrća, to znači da je cijela ruralna politika i program poticanja razvoja ruralnih područja u Hrvatskoj zapravo na koljenima. I tu je problem i segregacija, tu je problem i sustavno kršenje ljudskih prava, pa i neprocesuiranje ratnih zločina i još uvijek traganje za nestalima koje je u tijeku, kako onima iz 1991. koji su većinom Hrvati, tako i onima iz 1995. koji su većinom Srbi. Ali u Hrvatskoj imamo jednu centraliziranu politiku u kojoj se ne potiče ratom razrušena područja ni većinom srpska, ni većinom hrvatska sela. I mislim da se to u Zadarskom zaleđu itekako osjeća. U filmu ste pokazali posjetu predsjednika Josipovića. Moje pitanje, koliko je s njim bilo lokalnih političara, koliko lokalnih političara postupa kao što je gospodin opisao, ne idu na teren, ne žele imati komunikaciju, posebno s povratnicima Srbima. Oni su ti koji trebaju na terenu provesti u djelo nekakve poticaje. Mislim da nema pravog programa ni na razini vlade, dakle na nacionalnoj razini, a nema zapravo političke volje ni lokalno. I posljedice svi osjećamo, jer ih vidimo, jer ima malo hrane i velikih problema u mjestima gdje se ljudi još uvijek, mada sporo vraćaju, ali vidimo ih na našim tržnicama. Dakle, osjeća ih cijela Hrvatska i to je zapravo razvojni problem za cijelu zemlju. Ali mislim da je silno važno da su se ta pitanja i večeras otvorila, a da je obaveza svakog od nas da pita čovjeka do sebe, a kako si ti? Ako prosi, ako nema gdje otići navečer, da progovori barem nekoliko riječi, da sazna malo više o tome što se zbiva. Što se zbiva na kraju i u ovoj kući gdje se recimo sad ovih dana honorarci izbacuju. Dakle, imate segregacije svih vrsta i tu svako od nas može napraviti u najmanju ruku to da dozna nešto više o susjedu. I kad se vozimo prema moru, da kad idemo prema Zadru, stanemo tu u Islamu, Grčkom i Latinskom i okrenemo se oko sebe i vidimo što ima. A za političare, za predsjednika Republike, ali i za premijerku, to je stalna obaveza da se vraćaju u te gradove, ali ne sami, nego da povedu ispod ruke lokalne političare koji zapravo tu na terenu, na dijelu provode politiku u kojoj nema pravovremenog stambenog zbrinjavanja i usporava se povratak. A to je pitanje razvoja za sve nas. Dakle, ukoliko se nadamo boljim srpsko-hrvatskim odnosima, treba stvari postaviti baš kao pitanje razvoja. I ja bih rekla da je uključivanje svih, i svi imamo pravo i na dostojanstven život, jer se svi rađamo u dostojanstvu jednaki u pravima. Imamo pravo na dostojanstven život. I stvarno treba uključiti i bolesnu djecu, podržati obitelji, da im daju svu moguću potporu da se razviju i oni koji smo isključili u institucijama, jer se trebaju otvoriti ta vrata, jer skupa možemo više.
I ako je neko prokockao šansu i više ne radi, treba naći i može se naći način da se pruži još jedna šansa. I ako ne još jedna šansa, onda barem pravovremena potpora kako bi se živjelo dostojanstveno. Hvala vam. Gledatelji, gledali ste Latinicu na temu segregacija. Hvala vam što ste bili s nama. Laku noć.